Niste li se vi u ovom slučaju, kako bi rekli, prekombinirali? Dakle, jednostavno, Miro je izašao, sad ste služili da ste se napravili dobro. Nikakvu štetu si nismo napravili, pogledajte ankete hrvatskih građana koji su apsolutno na strani Mire Bulja. Prekombinirali su se oni koji nisu svjesni u kakvoj su opasnosti hrvatski građani uslijed ovog terorizma, dakle uslijed ove situacije koja se sada događa, dakle imamo potencijalne terorističke prijetnje u Bosni i Hercegovini, imamo islamski ekstremizam u Bosni i Hercegovini, usto imamo ilegalne migrante. Ja ću vama svima ovdje postaviti pitanja i vladajućima, što ćete govoriti kad se nekom hrvatskom građaninu, ne daj Bože, dogodi nešto i kada netko od ilegalnih migranata napravi nešto, imali smo već slučaj pucanja na hrvatsku policiju. Tako, ako se neko prekombinirao, prekombinirali su se vladajući. Što vi znate točno u tom slučaju pucanja na hrvatsku policiju? Znam da se pucalo na hrvatsku policiju, da. Znam da se pucalo na hrvatsku policiju. Jesu li pucali krijumčari, jesu li pucali migranti, mi to u ovom trenutku ne znamo, ali je dakle pucano na hrvatsku policiju iz Bosne.